Nekadašnji zadrugar David Dragojević je totalno promijenio lični opis. David je ofarbao kosu u pink boju, a promjenu je odmah objavio na društvenim mrežama i dobio veliki broj komentara. Živiš onako kako ti želiš, a ne kako drugi žele. Oni ti ne žele ništa, napisao je David u selfie i inače to nije jedina promjena u njegovom izgledu u posljednje vrijeme. On je značajno povećao svoju telesnu masu i očigledno je da dosta vremena provodi u teretani. David Dragojević je bio u vezi sa Aleksandrom Subotić, koji je prevario potom sa Anom Koraćem.